Zahvaljujem gospodine predsjedniče, poštovane kolegice i kolege. I klub HDZ-a podržava stav Sindikata pomoraca Republike Hrvatske koji se protive privatizaciji i prodaji Jadroplova upravo u ovo vrijeme. Jedna od temeljnih primjedaba i kritika pretvorbe i privatizacije 90-ih godina bila je činjenica da se odvijala u vrijeme Domovinskog rata, agresije na Hrvatsku, razvaljenog prometnog i energetskog sustava Hrvatske, što je brojnim tvrtkama koje su išle u privatizaciju praktično onemogućilo normalno poslovanje. Što je dakle za te tvrtke 90-ih godina bio rat i agresija, to je za hrvatske brodare i inače brodare u svijetu ova velika ekonomska kriza. Dakle, za Jadroplov ovo nije vrijeme privatizacije. Ja ću vam iznijeti samo nekoliko podataka koji govore o tome kakva je situacija na svjetskom brodarskom tržištu u odnosu na vrijeme prije krize. 2008. godine vozarina kao dnevna naknada koja se plaća brodaru za pomorsku prevozničku uslugu dnevno za brod veličine 40 do 50 tisuća tona, a koji su brodovi u vlasništvu Jadroplova, iznosila je 50 tisuća dolara. Danas za taj isti brod Jadroplova ta ista vozarina je dnevno iznosi 5000 dolara. Dakle, 10 puta je manja vozarina danas nego što je bila prije same krize. Vrijednost Jadroplova 2008. godine prije krize iznosila je 1,6 milijarde kuna. Danas je vrijednost Jadroplova i iznos za koji hrvatska vlada prodaje Jadroplov iznosi 160 milijuna kuna. 10 puta manje, a u vremenu te krize Jadroplov je povećao svoju flotu, svoju nosivost za 30%. Dakle, 10 puta za manji iznos prodajemo tvrtku koja ima nosivost, čija je flota 30% veća nego u vrijeme kada je njena vrijednost iznosila 1,6 milijuna kuna. Dakle, ovi podaci govore o tome da sada nije vrijeme za prodaju Jadroplova. Druga stvar koju je ovdje treba spomenuti jest da je prvi krug natječaja dovršen i vlada je sada krenula u drugi krug i u odnosu na taj prvi krug natječaj doživio velike promjene. Vlada je odustala od određenih kompenzacijskih mjera koje su pomorci Jadroplova i radnici Jadroplova, njih 400, na određen način i prihvatilo. A u čemu je razlika između prvog i drugog kruga? U tome da je vlada u prvom krugu tražila da sjedište Jadroplova ostane u Splitu i u Hrvatskoj, da 60% flote ostane pod hrvatskom zastavom, da ostane obveza budućem vlasniku da zadrži 400 radnika i pomoraca najmanje 5 godina od kupovine Jadroplova, da ostavi obvezu zapošljavanja mladih pomoraca, pripravnika i nakon što se Jadroplov proda. Nama nije jasno zbog čega je vlada u drugom krugu odustala od tih uvjeta koje su bile prihvatljive i za pomorce i za upravu Jadroplova s jedne strane, i s druge strane smanjila je vrijednost Jadroplova i smanjila je vrijednost dokapitalizacije koju je bio dužan budući vlasnik uložiti nakon kupovine Jadroplova. Ono što je važno, ukoliko treća po snazi brodarska kompanija u Hrvatskoj se proda za vrijednost samo jednog broda koji čini flotu te kompanije, onda nam je, dragi i poštovane kolegice i kolege, potpuno jasno da je taj projekt sulud i da mi ne vidimo koji su to razlozi, osim ako ne postoji neki drugi motivi koji nama nisu poznati. Ako Split ostane bez 400 radnika u pomorstvu zbog toga što će kompanija posve sigurno napustiti Split i otići tamo gdje je sjedište budućeg vlasnika, onda se postavlja i pitanje, treba li Splitu pomorski fakultet? Treba li Splitu pomorska škola? Treba li Splitu šipšanderi, agenti i sve one tvrtke koje su na određeni način vezane uz Jadroplov i kojima Jadroplov daje taj posao? Nema apsolutno doista nikakvog razloga da se vlada upusti u ovaj projekt. Mislimo da vlada mora zaustaviti prodaju Jadroplova. Zna se da vrijeme krize u brodarstvu nije vrijeme za prodaju.
to bi bilo prije vrijeme za kupovinu takvih firmi jer je njihova vrijednost sada podcijenjena, dakle 10% manja od one koja je realna. I mi u klubu HDZ-a pozivamo Vladu da odustane od ovog projekta, zaustavi prodaju Jadroplova i sačeka neko bolje vrijeme kada će uvjeti na tržištu moći omogućiti ovakvu prodaju uz zadržavanje uvjeta da Jadroplov ostane hrvatska i splitska tvrtka. Hvala.